Pozdrav Nole, Novak Đoković, želim ti obilje Božih blagoslova, sretan Božić tebi i svim vjernicima pravoslavne vjeroispovijesti. Neka vas Bog dragi blagoslovi, a tebi Nole, neka Bog dragi da hrabrost i odvažnost i da ustraješ u ovoj borbi za slobodu i za temeljna građanska prava. Vjerujem da vi, moji prijatelji na YouTube-u, znate što se događa. Dakle, Novak Đoković je dobio izdvojena mišljenja od liječničkih komisija da može doći u Australiju na veliki poznati svjetski turnir, teniski turnir naravno. I Novak Đoković je došao u Australiju, ali hop, tamo su ga dakle priveli, stavili su ga u azil. I sad njegovi odvjetnici pokušavaju vidjeti što mogu napraviti ili će on biti dakle vraćen natrag dakle u Srbiju. U pozadini ipak ja vidim puno toga drugoga. Dakle, pazite, Australija je država koja je nekim tiranskim metodama procijepila gotovo 80% svega što hoda. I sada ta tamo ekipica diktatora ima na dan danas, evo danas, 75.000 zaraženih. 75.000 zaraženih. I onda oni ne puste vjerojatno jednog od najboljih sportaša svijeta, a definitivno jednog od najboljih tenisača svijeta ikada, koji je prebolio COVID i koji ima jaki imunosustav, ne puste na taj isti turnir. Dakle, koja hrpa budaletina. Pa evo, meni se nekako čini da više nema podjela na ove ili na one, na ova ili ona razmišljanja, nego da će podjela otprilike biti na one koji i dalje žele skakati svojim tolerantnim starkama, a možda neki čizmama nama po glavama, koji nas žele gušiti i na nas kojim to nećemo dopustiti. Nole, sretan blagoslovljen Božić, izdrži, bit će sve to skupa na kraju dobro. Pobjedit ćemo.